Pozdrav! Danas ću vam pokazati kako se radi božićna čokoladna zvijezda. To je pravi božićni recept koji je jako lako napraviti i oblikovati. I odličan je početnički slatki kruh. Pokušat ću vam svaku nedjelju adventa pokazati novi svečani slatki kruh, svaki malo teži od drugoga. Pa počnimo. Prvo ćemo početi tako što ćemo dati 540 g brašna u zdjelu i 200 g mlijeka, 2 jaja te 50 g šećera i sve dobro izmiješamo. Pazite da vam brašno neko ne ostane neumiješano. Zatim nakon toga čekamo pola sata. Dok čekamo pola sata možemo si pripremiti 100 g maslaca da nam bude sobne temperature. Kada prođe pola sata dodamo još 100 g kvasa i poslije toga 5 g soli. I zatim možemo postupno dodavati maslac. Maslac dodajte malo po malo, no iako se razdvoji nije problem jer kad je sobne temperature on će se svejedno na posljedku umiješati. I sada malo premjesimo i oblikujemo na podlozi. Ovo je dosta suho tijesto pa ne bi trebalo biti problema. Fermentacija je počela na 22 stupnja i u nešto hladnijoj kuhinji zimi, pa je tijestu trebalo nekih 8 do 10 sati da se poveća za duplo, ovo je čak i malo više nego duplo. Kada tijesto sa kvasom ima puno šećera i masnoća, normalno je da će mu duže trebati da fermentira. Zatim sam stavila tijesto u frižider preko noći na hladnu fermentaciju. Sljedeći dan pripremamo punjenje. U 225 g čokolade stavimo 80 g mlijeka i rastopimo. Ja sam ovdje imala pola mliječne i crne čokolade, ali vi možete dodati i samo crne. Zatim dodajemo 110 g maslaca i njega umiješamo dok se ne rastopi. I na posljedku 90 g šećera u prahu te 30 g kakao u prahu. I kad se to sve umiješalo, još dodamo na kraj 50 g drobljenih keksiju ili još bi puno bilo bolje dodati pržene lješnjake. Trebamo paziti da nadjev nije vruć kada ga stavljamo na tijesto pa pustimo da se ohladi na sobnu temperaturu. Najbolje je tijesto oblikovati hladno, ravno iz frižidera jer tako se još lakše s njim radi. Samo ga izvadimo na površinu i podijelimo na 4 jednaka dijela. Ne morate biti odviše precizni jer ovaj kruh trpi pogreške i neće se na kraju ništa vidjeti šta nešto zapackamo, zbrljamo ili nam nešto nije jednako. Baš je super za kuhanje sa djecom. Kruh je najbolje sastavljati na papiru za pečenje ili limu na kojem ćete peći jer mislim da bi ga bilo jako teško prenijeti nepečenog. Prvi krug tijesta namažemo 1/3 nadjeva.
pa preklopimo drugim dijelom i malo poravnamo. Te zatim namažemo drugom trećinom i tako sve do vrha. A zatim stavimo čašu ili nešto okruglog oblika u sredinu i zarežemo tijesto do kraja u 4 nasuprotne strane. A zatim još i jednom između tih zarezanih strana. Sada zarežemo još jednom po sredini te trakice što sad imamo i uzmemo za kraj svake trakice i okrećemo u suprotnim smjerovima, hajmo reći jedne od druge, i to za 3 do 4 kruga i na kraju stisnemo da se spoje. I tako dobijemo jedan krak zvjezdice ili pahuljice, kao što bi rekla moja kćer. A zatim ponovimo sa svim stranama. I na kraju imamo jednu slatku zvjezdicu i sad ju samo trebamo ostaviti opet da se diže. Ja sam stavila svoju pečnicu grijanju na 30 stupnjeva. Pečnica ima kao neki program za odleđivanje, a zapravo je odličan za dizanje tijesta. I tamo se dizala još 2 sata. Svakako ju pokrijte da se ne napravi korica. I zatim stavimo peći u zagrijanu pečnicu na 180 stupnjeva i pečemo otprilike 35 do 40 minuta. Pošto je ovaj nadjev sa maslacem u pečenju malko odcuri, što se meni ne čini kao problem, no ako želite možete probati nadjenuti umjesto toga sa nutellom ili možda čak s nadjevom za makovnjaču ili sa orasima i sl. Ova božićna zvijezda je jako ukusna, slatka i jako je dekorativna i odličan je poklon kada se ide negdje na večeru ili gostima i sl. Nadam se da vam se svidio ovaj recept i da ćete ga probati i vidimo se u sljedećem videu.